bezbroj ljudi nema kontrolu nad svojom glavom, kako ostvariti svoje želje usmjerenim mislima? Bezbroj ljudi misli kako nemaju kontrolu nad svojim mislima. Oni doživljavaju trajno brbljanje u njihovim umovima koje kao da pokreće neka nevidljiva sila. Nije uvijek korisno biti u milosti svog unutarnjeg glasa, jer ponekad on proizilazi iz vašeg ega koji nepotrebno brine o nebitnim stvarima. Naučite li kako usmjeriti svoje misli, konstruktivno ćete percipirati život i privući ćete ono što želite. Svijest. Prvi korak ka sticanju kontrole nad svojim mislima je prepoznati neželjene obrasce. Dok ne osvijestite koji su to načini razmišljanja koji vam ne koriste, niste u mogućnosti napraviti pozitivne promjene. Postanite promatrač svojih misli, kao da gledate predstavu. Odmaknite se korak unazad, slušajte unutarnje brbljanje i razmotrite pomaže li vam ili vas priječava da uživate u životu. U početku vam možda neće biti jednostavno slušati svoje misli, jer ste navikli na svoj unutarnji glas kao na pozadinsku buku koja prati vaše ponašanje. Povremeno možda ćete primijetiti određene misli, pogotovo ako se zaustave na trenutak. Prekinite s poslom i uzmite pauzu. Veliki dio svog života proveli ste radeći nešto, što znači da ste na autopilotu umjesto da uranjate u iskustva s punom sviješću. Kada ste na autopilotu, vaše misli i dalje utiču na vaše osjećaje, čak i ako niste u potpunosti svjesni njihovog postojanja. Dakle, ako vam vaš unutarnji glas uporno govori kako je život loš, vi ćete se fokusirati na negativnost. Vaše iskustva će odražavati vaše strahove koji proizilaze iz negativnog razmišljanja. Prostor između misli. Vježbajte slušati svoj unutarnji glas kao promatrač. Kada ste sami, imate prostora za procjenu onoga što se događa u vašem umu. Dok napeto čekate da se misli pojave, možda otkrijete da se nešto čudno događa. Vaš unutarnji glas zašuti. Ako je tako, čestitam, otkrili ste prostor između misli u kojem može nastati mir i ozdravljenje. Kada se misli pojave, nemojte im suditi. Umjesto toga dopustite im da se pojavljuju i dalje i jednostavno slušajte. Razaznajte je li vaš unutarnji glas kritičan ili izražava strah. Alternativno, vaše misli mogu biti pozitivne i pune zahvalnosti i poštovanja. Negativne i pozitivne misli. Misli o zahvalnosti stvaraju radost i privlače veću sreću u život. Kada se pojave u vašem umu, uveličajte ih i zamislite kako se pretaču u vaše srce, gdje dobivaju veću snagu. Ako su vaše misli negativne, budite ljubazni i suosjećajni, umirite svoju nutrinu. Nemojte postati uzrujani ili ljuti kada se vaš unutarnji glas ne ponaša kako biste željeli. Umjesto toga šaljite ljubav iz srca i izbrišite negativnost fokusirajući se na pozitivne teme. Kreirajte vašu stvarnost. Do ovog trenutka možda niste imali kontrolu nad svojim mislima, međutim, nakon što ste savladali tehniku promatranja, možete ih usmjeriti. U prošlosti ste možda nehotice dopuštali negativnim mislima da pokreću vaš život. Oni koji slijede uobičajene obrasce, urezali su brazdu u svojoj psihi, poput utora na gramofonskoj ploči. Odabrali ste puštati isti stari napjev jer niste bili svjesni da možete izabrati neku drugu pjesmu. Urežite novu pozitivnu brazdu u vašoj psihi, punu radosti, misli o blagostanju, obilju i sreći.
Što više se fokusirate na generiranje lijepih misli, to više ćete doživljavati entuzijastične osjećaje. Samim tim privući ćete nova pozitivna iskustva. Šta želite? Stvaranjem pozitivnih misli podignut ćete svoju vibracijsku frekvenciju i automatski privući dobre iskustva. Pravo vrijeme za privlačenje namjere je kada ste u uzdignutom stanju svijesti. Dakle, ciljano možete razviti misli koje će privući ostvarenje vaših želja. Odredite šta želite, tako da vam je to jasno u vašem umu. Na primjer, možda želite povišicu ili možda želite upoznati nekog posebnog i ući u romantičnu vezu. Pošaljite poruku svemiru. Otiđite na lijepo, mirno mjesto i duboko dišite. Postanite promatrač svojih misli. Dopustite da nježno unutarnje brbljanje izblijedi i polako postanete svjesni ljepote svoje okoline. Zatim stvorite misli zahvalnosti, na primjer: cijenim ljepotu krajolika, prekrasne boje i osježavajuću atmosferu. Nastavite tražiti i druge faktore oko vas za koje možete biti zahvalni i stvarajte zahvalne misli. Kada osjetite da ste u izdignutom stanju uma, razmislite o tome šta želite u vašem životu. Pretočite osjećaj zahvalnosti koji ste već stvorili u misli o svojim ciljevima. Budite u sadašnjem trenutku. Ako se neželjene misli pokušavaju uvući u vježbu, prihvatite ih, ali dopustite da izblijede iz postojanja. Nemojte se usredotočiti na njih. Fokusirajte se na misli zahvalnosti i na ono što želite. Zamislite da već imate ono što želite i osjećajte zahvalnost. Redovno kreirajte misli s namjerom. Možda nećete biti u mogućnosti neprestano održavati entuzijastično raspoloženje, ali možete pažljivo stvarati svoje misli. Kad god se sjetite, stvarajte misli sa svrhom. Vaš će mozak potpuno produbiti utor koji automatski reproducira pozitivne misli jer je istreniran praksom. Otkrićete da osim što imate često pozitivne misli, također postajete pronicljivi. Možda ćete imati više ideja nego obično i primijetit ćete kako se vaš um proširio i prilagodio mislima koje prethodno niste mogli formirati. Preuzimanjem kontrole nad svojim mislima možete pozitivno utjecati na svoj život. Kada zaustavite negativnost, prepoznat ćete pravu ljepotu života. Čak i na prepreke ćete gledati kao na priliku za učenje i rast i privući ćete budućnost kakvu želite. atma.hr obrada treća dimenzija.com